Juriša 3.80, Barbara Crnjas 3.60, Lea Bulova 3.40, Ema Cetić. Prva skupina, startna lista od 4, Kosić, i start za 5, Marko. Čekamo start prve skupine seniora. Atletski klub Novi Grad Sarajevo, stav za 2 Ivo Ivekić, Pane Rijeka. Na semaforu, evo, ostaje 7 lani za, za Buština, pobjednik ove šeste skupine metara. Nešto malo više od pola sata, dakle, pružiti vam sa se. Zagreb, dakle prave na 4 kruga. Evo diže Kovačić, Bulama i Jezernik. Natjecateljice su koje će otvoriti tu prvu skupinu na 800. Manje od 1 minute, a mi dalje ovamo. Ovdje će biti Sebastijan Baš.